Nekima koji se pouzdavahu u sebe da su pravednici, a druge podcjenjivahu, kazao je Isus ovu prispodobu. Stoji na početku našega današnjega evanđelja. Draga braća i sestre, nalazimo se večeras ovdje, u ovoj crkvi. Možemo reći Isusovoj lađi, kako bi zajedno s Isusom Kristom zaplovili putem obraćenja. Današnje evanđelje nas poziva na obraćenje i u vremenu smo obraćenja, a to je vrijeme korizme. I često kada kao svećenici govorimo s ovoga mjesta, onda uvijek nekako ispada da govorimo samo vama. Ali one stvarnosti koje s ovoga mjesta iznosimo, govorimo prvenstveno sebi, pa tek onda vama. Vidite, braćo i sestre, svećenici nekada moraju govoriti i naučavati nešto što čak i oni sami ne žive. I nama samima često nedostaje i obraćenja, i poniznosti, i više molitve, i više ustrajnosti na putu svetosti. I svima nama dolazi na pomoć jedan zaštitnik, jedan svetac u čijoj se trodnevnici nalazimo, a to je sveti Josip. Sveti Josip koji nas uči kojim putem ići, a to je put poniznosti i put poslušnosti. Sveti Josip je dopustio da se u njegovom životu vrši volja Božja. I to je važno na našem životnom putu, da dopustimo Bogu da se vrši volja njegova u mome i tvome životu. Mi se nalazimo u trodnevnici i svaka trodnevnica na poseban način je kao jedna mala duhovna obnova, jedna priprava za nadolazeći blagdan. Vidite, postoji jedna trodnevnica koja je svima nama obilježila naš život i ta trodnevnica nam je otvorila put prema vječnosti, a to je Kristova muka, smrt i uskrsnuće. I to je, braćo i sestre, najljepša trodnevnica koja nam se mogla dogoditi. Ono što je važno na našem životnom putu, a to je da dopustimo Isusu Kristu otvoriti vrata svoga srca. Isus je proveo u grobu 3 dana. Zato dopustimo, otvorimo Bogu svoje srce da uđe i u naše grobove, da uđe u svakodnevne tame našega života. Isus Krist večeras tu želi doći i u našem srcu želi prebivati. Želi tamu našega srca preobraziti u svjetlo uskrsnuća. I kako je to moguće, donosi nam današnje evanđelje primjer ove dvojice farizeja i carinika. Tko su oni? To smo mi, braćo i sestre. I to je naš stav u molitvi. I zato je važno da uvijek zauzimamo ovaj stav carinika, a to je stav poniznosti, jer poniznost je prvi preduvjet obraćenja. I zato nam sveti Josip pokazuje koji je put poniznosti, a to je njegova šutljivost, njegova šutnja. I nisu evanđelisti bez razloga
u evanđelju pokazali kako sveti Josip šuti. Ne bojmo se šutnje svetog Josipa, jer Bog mu nije zatvorio usta da bi ga ponizio, nego nam Bog i preko šutnje želi nešto reći. A što je drugo Božja riječ nego osluškivanje? Mi često puno govorimo, a premalo dopuštamo Božjoj riječi da ona progovori u našem životu. Zato ugledajmo se na svetog Josipa koji je bio strpljiv, koji je bio ponizan, koji je dopustio da se u njegovom životu vrši volja očeva. Kaže carinik u današnjem evanđelju, udara se u prsa, kao i mi na početku svete mise, izgovara sljedeće riječi: Bože, milosti budi meni grešniku. I ako malo bolje razmišljamo o dijelovima svete mise, onda ćemo primijetiti da su u svetoj misi samo dvije stvari uvijek u jednini. To je na početku mise kada se udaramo u prsa i govorimo moj grijeh. I na kraju prije same pričesti kažemo: Gospodine, nisam dostojan. Nisam dostojan večeras biti ovdje kao svećenik. Ali kaže sveti Pavao, milošću Božjom jesam što jesam. Zato zauzmimo stav poniznosti kako bi mogli uvijek u našem životu biti Božji, biti njegovi, biti njegova ljubljena djeca. I to je kršćanstvo i to je smisao naše molitve i svih naših trodnevnica. Braćo i sestre, budimo ljudi molitve, ne molitve one farizejske: evo Bože ti meni, ja tebi. Bog od nas traži ponizno srce. Jedino u poniznom srcu Bog progovara. I završavam riječima jednoga sveca, sveti Jose Maria Escriva je rekao sljedeće: najveći čovjek koji je hodao i koji je živio ovom zemljom nije bio ni papa, nije bio ni svećenik, nije bio ni biskup. Bio je otac, bio je suprug, sveti Josip. Neka nam zato primjer svetog Josipa bude poticaj na našem životnom putu da ustrajemo u vjeri kako bi mogli ljubiti jedni druge. Amen.